U godini obilježavanja odlaska zagorskih branitelja u obranu domovine, Krapinsko-zagorska županija dala je poseban značaj njihovu doprinosu u stvaranju slobodne Hrvatske. Zajedno s braniteljima proslavljen je Dan državnosti, a potom je izdana i monografija Krapinsko-zagorska županija u domovinskom ratu. Danas su se branitelji ponovno okupili da obilježe Dan nezavisnosti i, kako je najavljeno, prvi puta i Dan branitelja Krapinsko-zagorske županije. Proslava je upriličena u predvorju osnovne škole Ksavra Šandora Đalskog u Zaboku, gdje je postavljena i izložba fotografija koje svjedoče o ratnome putu zagorskih branitelja i postrojbi u kojima su se borili. Krapinsko-zagorska županija ove godine po prvi put organizira i Dan branitelja Krapinsko-zagorske županije sa željom da taj dan bude tradicionalan i da se održava svake godine u drugom gradu ili drugoj općini Krapinsko-zagorske županije, jer je to najmanje što možemo napraviti kao zahvalu za sve branitelje koji su dali svoje živote i koji su se žrtvovali tijekom Domovinskog rata za slobodnu Hrvatsku, što su požrtvovno, samoinicijativno krenuli u najtežim trenucima agresije na Republiku Hrvatsku, neki od njih dali ono najvrijednije, to je ljudski život, da bi danas i Krapinsko-zagorska županija i Republika Hrvatska mogla normalno živjeti i mogla normalno funkcionirati u svjetskoj zajednici naroda. Ima mnogo sjećanja, naročito je bio upečatljivo priprema za sam odlazak. Tu je bilo sa strane obitelji, porodica, dosta nespokoja. Mislili su da se ti borci koji su tada trebali krenuti na ratište neće vratiti. Uglavnom, hvala Bogu, smo se svi vratili, jer nam je bio prvorazredni zadatak da izvršimo obaveze, ali da ne izgubimo ljude. Prvi odlazak je bio 6.10. znači na prekjučerašnji dan u rejon Karlovca. Sam odlazak je bio dosta težak, jer su nas na putu prema Karlovcu nadlijetali neprijateljski avioni. Nismo isti dan svi stigli, ali uglavnom vrlo brzo smo se našli u rejonu Karlovca, formirali smo zapovjedništvo i svim postrojbama dali zadatke, gdje smo ostali oko 6 mjeseci. Udro više neće da pregis. Pa mislim da su općenito Zagorci u svim postrojbama Hrvatske vojske među prvima stali obranu Republike Hrvatske, i to u cijelom području Republike Hrvatske gdje ona bila napadnuta i ugrožena. Osobno znam mnoge Zagorce koji su bili i u prvoj gardijskoj brigadi i u drugim postrojbama i gdje se susretao s njima na ratištima. Posebno je ovo zanimljiv slučaj u Djeperešnji. Da, posebno zanimljiv na način i vrijeme njegove pogibije. On je bio zapovjednik eskadrile i u biti onaj dan kad je završila operacija Bljesak, on je poginuo. Zagorci čuvaju uspomenu na njega, međutim upravo ovakva okupljenja branitelja pomažu da se očuva i istina i dignitet Domovinskog rata. Da, naravno, jer mladima treba govoriti što je bilo, kako je bilo i zašto je bilo na kraju krajeva, da bi mogli to ocijeniti i da bi znali što ih sutra čeka u budućnosti.